Halaj čujemo, se, čujemo se. Lijepi pozdrav, dobra večer, dobrodošli na još jedan dan na Vrisku. Uh, moje ime je Enver Krivac, ja sam uh, ovdje slučajno, potpuno slučajno. Uh, ni... To je lijepo čuti, Envere. Da, hvala. <laughs> uh, prije 24 sata nisam znao da ću biti ovdje, onda odjednom me Zoran Žmirić nazvao i rekao, slušaj, ja ne mogu, uh, moram spasiti svijet u Istru, uh, uh, možeš ti uletiti. I evo me tu. Uh, nadam se da mi svi vi zajedno, a i Roman uh, također neće zamjeriti. Ne, obožavam što si ovdje. Uh, pa, hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Da, što si prihvatio taj izazov? Pa mislim, stvarno je izazov s obzirom, evo da nisam pročitao knjigu o kojoj pričamo večeras, tako da odmah budemo iskreni i da se tu sve karte odmah stave na stol. Um, Svećavaš se... li da ćeš do kraja biti iskren? Ja neću posustati. Iva do mjeseca i natrag, Roman Simić, profilo izdanje, svježe, friško uh, i Mislim da nigdje još do sad nisi ni predstavio. Ovo još Ovo je baš premijera večera. Da je, Drago Glamuzina je poznat po tome da uvijek hoće ove praizvedbe i tako je dobio i ovu. Ekskluzivitet samo, odlično. Uh, gle, ja nisam pročitao tvoju knjigu. Da sam znao da je lektira obavezna, ja, ja, bi, ja bi se sigurno pripremio. Ti je Ali i onda bi imao problema. Zato što ja inače imam problema, mislim da je ono, moram ti odmah priznat, jer rekli smo da ćemo biti iskreni cijelu večer. Da. Ja imam problema s čitanjem, odnosno natjerat se na čitanje. Uh, ti se sad ovdje baviš mladima, već neko vrijeme pišeš za, za, za ti mlade. E, ti si čitatelj. Ti si idealan čitatelj zapravo ove knjige, jer je pisana za one koje ne čitaju. Pa daj mi, daj mi reci kako, kako da ja počnem čitati. Šta, šta je to čitanje, šta, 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 znaš ono kako hloverka. Uh, Envere, ovako, da, da, da se odmah da razjasnimo neke stvari. Dakle, imam dvoje uh, malodobne djece. Uh, čer mi ima 15 godina. Ona nešto čita, ovaj mali ima 13 godina, on ništa ne čita. Dakle, I misija je bila ta, idem napraviti nešto, prvo idem shvatiti što se događa s njima. Dakle, mala ulazi u pubertet, ja nemam blage veze što je, što je pubertet, jer sam zaboravio kako sam ga prolazio, ako sam ga ikad prolazio, i htio bi nekako shvatiti što ih zanima. Čitanje je jedan, jedan, jedan dio te slike, dakle, toga što bih ja htio uh, znati o svojoj djeci i ovaj, i onda sam probao napraviti knjigu koja je istodobno meni super fora u kojoj sam uživao strašno pišući, a s druge strane da njima bude fora, da vide da je to nešto što se tiče njih njihovog života stvari o kojima oni razgovaraju načina na koji oni razgovaraju dakle moram odmah reći veliki kompliment je zapravo bio trenutak kad mi je čer, koja je prva slušala sve ovo što, se, što sam pisao znači poglavlje po poglavlju bila je zadovoljna a onda kad me je htjela malo protresni onda je rekla tata ali ovako zbilja niko ne priča, ovako je se pričalo u 2018. Ja sam rekao, jes, kao ja sam na pravom putu. Tako da evo, čak i uz to što pišem onako kako su klinci govorili 2018. Te davne. Te davne 2018. Ovaj, ja mislim da, šta znam, nekako nadam se da sam pronašao neki ključić za otvaranje tog njihovog svijeta, koji na kraju krava meni pomaže i podsjeća me na ono što bih htio kao roditelj. A kao roditelj bih htio razumjeti svoju djecu. Lijepo. Znači, ono što, moj savjet za mene konkretno je da samo moram naći ono što, što je pisano za mene, ono što ja, mene zanima. Savjet za te, tak, dakle ovako, savjet za tebe, evo, k, e, dakle, rekao sam da si ti moj idealan čitatelj, svaki pisac zamišlja svog idealnog čitatelja, ja sam prvo zamišljao nešto o djecu, ali sad vidim e, zapravo da imam još posla u zamišljanju. Dakle, kad zamišljam tebe kao idealnog čitatelja, ja bi te, znaš kako bi te privukao ovome, dakle, to je knjiga o odnosima, jel te odnosi zanimaju? Pa odnosi me uglavnom zanimaju. Eto. Dakle, uh, u tim odnosima imaš svakakvih odnosa. Imaš, jel te zanimaju ljubavni odnosi generalno? To me najviše zanima od svih Dobro. Odnosi. Jel te zanimaju odnosi između roditelja i djece, na primjer? To su isto dosta zanimljivi odnosi, da. Dobro. Jel te zanima, zanimaju odnosi uh, između ljudi koji se vole ili koji se prestaju voljeti ili koji imaju nekakvih problema oko komunikacije i to. Potvrden odgovor. E, dakle, jel te zanimaju pustolovine? Evo, Svakako. jesi li ti taj čovjek koji te zanimaju pustolovine? Svakako. jel te zanima... tuđe. Tužaj je Jel te zanima suradnja sa Stjepanom Bartolićom Štefom, koji je izvrstan strip crtač, a i ti si izvrstan strip crtač. Hvala ti na tom komplimentu. Da, oduševio sam se kad sam vidio da je, je Štefa. Znači, ne samo na naslovnici, nego ima i nekoliko ilustracija. Ali moram ono ti te... reći sada, isto o praizvedba ovo moram podijeliti s tobom. Dakle, Štef, štef Bartolić, ti to znaš, on je radio naravno puno ilustracija za za Smib, za Modru lastu i tako dalje, ali radio i za Playboy. I ima jako tu erotiziranu ilustraciju, Dick Long i ti njegovi, onda crni popa i ono totalno rasturanje. Mene je bilo malo strah, hoće li pobrkati pobrkat te registre, znaš, ono, ovo je ipak ono, znaš, mada rekao bih ti da da znači ako neko, ako neki roditelj misli ili neki potencijalni kupac koji nije roditelj ako takvih ima, da je ovo nekakva priča koja je skroz ono upeglana unutar nekog zadanog okvira, savršena obitelj s plakata koja reklamira stambeni kredit, to nije takva obitelj, niti su klinci, dakle ja slušam svoju čer kad mi priča o tome što ona sa svojim frendovima priča, koliko ona meni želi povjeriti, ali ono što mi povjeri to nisu priče o tratinčicama, nisu priče o, o pčelama i sviđaju, oni gledaju serije, gledaju zeznute serije, serije koje se proizvode su takve da otvaraju cijeli niz tema, cijeli niz identiteta im nude, dakle ja sam pokušao pratiti te identitete, pokušao sam vidjeti kako se kako se klinci koji prolaze kroz pubertet zamišljaju kao kroz neke seksualne identitete, ono. Tako da onda Štefi nije baš Jako čudan odabir, možda. Štef nije čudan odabir, ali Štef je bio ono pripitomljene. Ono mm. dakle ono, to znaš, svakako, da. Deka, da. I ne samo to, kad već pričamo o ilustracijama, ovaj, ova knjiga počinje jednom malom kartom, jednom malom mapom, a svi znamo, naravno, da je to onda prava knjiga ako ima kartu naravno, u sebi. To, to smo znali, zato je i mapa tu. Ma ne, ma, mapa je tu zato što dakle, kao pisa za odrasle, jer to nekakva moja prva, ono, vokacija bila, skužio sam da me zanimaju statične stvari dakle odno, znači ne ono akcija dakle, ne, ne film nego fotografija recimo a, ovaj, a ovdje sam shvatio da kad sam počeo pisati za, za mlade da je zapravo to film, dakle da, da je to cijeli niz promjena mjesta, da je to avantura, da je to akcija, da, da se stalno nešto događa. I onda mi je mapa bila um, logična stvar, a osim toga, mapa je tu i zbog toga što se oni zbilja stalno kreću po Hrvatskoj, dakle kreće iz Zagreba ili neke periferije Zagreba, pa onda Zadar, pa onda Nin, pa onda Karlobag, pa onda Otočac, pa onda Gospić, Aha pa onda nazad do Starigrada, do Zadra i to je to. Rijeke. Vidio sam da ima rijeka. Rije, ovaj rije je samo kao smjernica. Ovaj. Onda je Štef isto napisao samobor. Kao isto smjernica jer on živi u samoboru. <laughs> ok, ima još dosta mjesta okolo ima, na karti. Možete ima, da, sami upisati neki svoj da, grad. Od ste već vi ili vaši ili nešto. Da. Uh, tvoj spiteljski put je zanimljiv. Uh, javio si se kao sjajan kratko pričaš, kao pjesnik. Dobi nek si brojnih priznanja uspješni si urednik to ti je veliki dio tvoje, tvoje karijere onda odjednom radiš zaokret i obraćaš se najvlađim čitateljima i onima kako kažu koji će to tek postati imaš već nekoliko slikovnica iza sebe sad ovaj roman što ti bi da si tako podjetinjio u međuvremenu pa nije loše podjetinji s vremena na vrijeme i mislim da je ovo moja, ova moja djetinjastost, odnosno povlačenje u, u, u nekakav uh, iz početka mi se činilo kao povlačenje neki rezervat pisanja za djecu, zato što me sam došao do nekog zida u pisanju za odrasle. Dakle, nisam pronalazio način da ispričam priče do kojih mi je bilo stalo. I, ovaj, i svaki put kad bi krenuo pisati te priče, one bi se raspadale i s druge strane bile su mi užasno teške. Dakle, sve stvari koje su me zanimale bile su mi jako, jako teške i imao sam osjećaj da idem na neku, ono, tlaku, da nemam neku gadnu rabotu, ono, radna svaki obavec. put radna obaveza, ono, sa ball and chain, ono. A onda, onda sam igrom slučaja ušao, napisao jednu uh, slikovnicu, dobio sam ponudu da napišem slikovnicu Babi Jagi. Uh -huh. To mi je bilo super jer Baba Jaga je meni glavni negativac ono, mo mog djetinstva i to mi je bio izazov i sa Manuelom Šumbercom, sjajnim ilustratorom, s njim radim ono, ovo je peta sad slikovnica, treba izaći, onda smo napravili tu Babu Jagu koja je lijepo prošla i onda jedan niz... O, slikovnica o tom jednom klincu Juri za koji smo dobili neke lijepe nagrade, Vladimir Nazor, Ovca u kuti i tako ono dalje. Ba, I skužio sam da dok pišem za klince, rimujem, zezam se, vrtim stvari koje su mi zabavne i cijelo vrijeme guštam. Dakle, ja sam pišući za odrasle zaboravio kako je to uživati u pisanju. Bilo, bilo mi je kao neka ono, napor. A, a, ovaj, a, a u ovome sam gušta. I ja sam rekao, ok, nikad, mislio sam, pomirio sam se da nikad u životu neću napisati roman. Onda sam rekao, aj, aj, mali, aj malo sebe prefarbaj. Aj probaj napraviti, znači ako ti je pisanje za klince gušt, pisanje za odrasle teško, nikad nisi napisao roman, aj probaj napraviti roman za negdje između. Dakle, između odraslih i klinaca i, i ta neka uh, zona koju poznajem. Dakle, ono, zona moje, mojih klinaca. Uh, na neki način i slikovnice su pratile njihovo odrastanje. Dakle, svaka slikovnica je pratila zapravo neke teme koje sam vidio da ih moji klinci žive. I ovo tu je bilo, uh, bilo tako i shvatio sam... Evo, dakle, ovaj roman... Uh, ja inače pišem, te od njih zadrasle otprilike 5, 6, 7, 8 godina u prosjeku. Ovaj, ovaj po roman knjizi. Sam, po knjizi, da. Uh, ovaj roman sam napisao u tri mjeseca. Dakle, baš svaki dan mi je bilo napeto pisati. Dakle, ono, guštati, biti s tim klincima i eto, možda... U tom smislu podjetinjiti nije loše. Pa da, zvuči dobro, mislim, s obzirom na ovo jako puno govori, ne? koliko ti je vremena trebalo za ozbiljne odrasle knjige, koliko si uspio brzo ovo iskucati. Mislim, to, to je vrlo jasno. E, nekoliko puta večeras, tri maksimalno, Uh, ćeš nam nešto malo i pročitati, Možda da... da... Nešto, mogu nešto malo... Da malo, da čujemo... ovaj kako... malo, samo kako zvuči ovaj... Dakle, eh, ta naša glavna junakinja je Iva, ima... Eh, mislim, samo ću vam ja reći, neću vas pile vi ste svi odrasli, ne vidim nijednog, o, zapravo svi ste mladi, ali odrasli istodobno. Ovaj, tako da... Eh, Oni nisu toliko mali, kako ide ona cijela priča i smogovac? <laughs> da. Sada sam to, raz... Sada sam to rekao bi razbio skoro, ali ne, ne, znam kako ne ide. Ne znam, nije. A uh... znaš na šta mislim? Znam, znam. Uh, mislim, evo, čućete mali, mali uzorak toga kako Iva, svako poglavlje otvara Iva sa nekim svojim malim uh, uvodom. Znanstveno je dokazano da na svijetu ne postoje dva jadna bića međusobno različitija od malog i velikog jadnika. Mislim, doslovno. Da su noći dani jadni, bili bi im nekakva konkurencija. Da dobro i zlo imaju indeks jada, možda bi bilo malo uzbudljivije. Ali ovako, pokraj njih dvojice, mi ostali moramo se boriti za ostatke. Check this out. Mali jadnik nosi hudice i šilterice, veliki jadnik košuljice i trapezice. Mali jadnik sluša rep i folira se u skate parku. Veliki jadnik si je nabavio gramofon i na njemu vrti ploče, valjda iz doba kad je zemlja bila ploča, glazbeni ukus iz prahistorije. Na lubanji malog jadnika frizerka svakih nekoliko mjeseci mora izmišljati novi trend i detalj, a velikom potpiljala kosa u kovrčama pada sve do ramena. Netko bi već jedanput morao okrenuti taj plavi telefon i prijaviti ga za nemar i zapostavljanje. Taj netko morao bi biti mali jadnik koji velikog jadnika prez jer je iz dubine svoje male duše, a od mobitela se ne odvaja ni na WC-u. Naravno, veliki bi mu to velikodušno doprostio jer je produhovljeno biće koje se napaja mudrostima iz prašnjevih knjiga i povremeno ih tajno, tako barem misli, zapisuje u blokić koji mu poklonio tata. E da, od preklanskog velikog praska, čitaj razvoda naših staraca, mali jadnik fanatični sljedbenik naše kraljice majke dok je veliki u zaštitu uzeo izgubljenoga oca diljivo je sve to gledati i truditi se da ti ne bude muka. Pa se zato trudim ne gledati ili povraćam u sebi. Prije sljedeće mentalne mučnine. Mali jadnik zove se Tin i ima 12 godina, veliko moje ime Marul i ima 16. Hrvatski pjesnici, to je bila ideja, jako dobro ideš. Mene znaš, ja sam točno između, na pola puta između mame i tate, između 12 i 16, malog i velikog jada. Nisam hrvatska pjesnikinja i zovem se Iva iva jedva živa iva za sve kriva iva kroz drek pliva iva negativa sad i zapisiva pozdrav profi iz hrvatskog evo to ti je mali cool. sample. dobar je sample. znači mogla se knjiga zvati ono što je iva zapisala taj i tako kao parafraza onog filma osim ive ima tu još nekoliko likova ovo ćemo ih predstaviti onako ukratko bez da previše otkrijemo naime uh, ovaj uh, roman je u biti uh, tri manja romana, ako se može to pod tri u jedan, pod debelim navodnicima reći. Znači, imamo jednu obiteljsku priču, imamo jednu pustolovnu priču i imamo jednu ljubavnu priču, sve unutar tako, ovih korica. Tako je. Mislim, dakle, kad bi trebao svesti, svesti to možda na neko ono srce, da postoje neko srce romana, onda bi to srce bila obitelj, meni. Dakle, s, s tim da ta obitelj nije ajmo reći, klasična ili nije jednoobrazna. To vr, različite vrste obitelji. Obitelji rastavljenih staraca, obitelji u kojem postoji samo jedan roditelj, obitelji uh, u kojem su oba roditelja, ali su, nisu baš u dobrim odnosima, obitelji s ro, roditeljima koji su odsutni i nisu baš prisutni sa svojom djecom pa ih odgajaju bake i tako dalje. obitelji koji su posvađane, obitelji koji imaju problema u komunikaciji sve ovo drugo, dakle i ova pustolovina koja je meni fora, ono, jer mi se čini da svaki, jer sam volio pustolovne romane, dakle ono, volio sam sve te priče koje sam, volio sam povijest, unutra je povijest Japoda, recimo ne znam koliko jedno pleme koje je nastavalo, ajmo reći, područje Like Gorskog Kotara, koje je skršeno, dakle, August ga je, Oktavijan ga je skršio, bio je ranjen u tim svojim osvajima. Nakon toga, Japodi su, o, iz, iza Japoda je zapravo u lici ostala ta jedna priča o grčkom blagu. Dakle, i, i to je meni bila otkrića. Dakle, tražio sam, imao sam priču u obitelji i onda sam nabasao, gledajući neke znanstvene članke, negdje se bilo spominjalo grčko blago. Aha, grčko blago u lici, što je to? Onda te e, narodne predaje, znači da su grci e, jednom davno, jednog, jed, kad jednom, lje, jednom ljeti pad, pao snijeg, grci su se sanjkama, saonicama spustili do mora ali prije toga i napustili su svoje svoja, dakle, ognjišta i zakopali su blago u čupove i ostali. I plan je bio vratiti se. Međutim, naravno, u narodu je ostalo, Grci se nisu vratili, to blago je negdje zakopano. Imaš do prije sto godina, dakle, intenzivne potrage za grčkim blagom. To, ti Grci zapravo su Japodi. Dakle, to je, to je ovaj stanovništvo, naravno, i onda imaš cijelu tu povijest Rimljani koji dolaze, mene recimo dio, dio radnje se događa u Otočcu koje je meni fascinantno mjesto ovaj, osim toga što imaš te gradine i ostatke zapravo Japotskih, Japotskih naselja, oni su se tamo tabali sa, sa Rimljanima do, do samog kraja. Imaš zapravo uh, cijeli niz i tu se događa jedan dio te priče, malo misteriozni, ono Dan Brownovski. Uh, imaš mitre dakle, imaš svetišta boga Mitre iz, iz onog prvog stoljeća. Uh, mitraizam dolazi sa dalekog istoka. Dakle, uh, božanstva koja su došla do Lige. Znači, i sad malo ljudi zna da je, da je to tamo, malo ljudi zna taj dio povijesti. Meni je bilo fora ok, idemo vidjeti što se događa u lici i kao neki prostor koji, ja reći, nije puno u književnosti e, prisutan osim kod Karakaša, ali to nije baš kao Karakaš, recimo da, to tako. nešto bi govori da nije baš slično, <laughs> da. da, da. da. I, I treća stvar je ljubavna priča. I treća priča. Ljubavna, ljubavna priča, s tim da isto, e, dakle, e, imamo to troje djece i svako ima neku svoju mini ljubavnu priču. Klinac u 12 godina e, je proganjan od strane svoje vršnjakinje, i to mu se ne sviđa. Dakle, njega žene kao takve ne zanimaju, pomakar imaju 12 godina. I on ima 12 godina, on je iznad toga ili ispod toga, da to tako kažemo. Glavna junakinja Iva, ona ima simpatiju, to je njena cura. Dakle, Iva, Iva ovaj, ta njena prijateljica, sleš simpatija, sleš cura koje, koje, svako, koje se obraća na početku svakog poglavlja, to je njena ljubav. i, i ona je, ajmo reći, u drugoj liniji, treća linija je njezin, njezin, brat koji upoznaje na, u ovoj avanturi jednu, jednu curku svojih godina, 16, 16 i, i oni imaju neku, ajmo reći, roman, romansu simpatičnu. Tako da, ovaj, ajmo reći da smo i, i tu kartu odigrali. Rekli si da, da pričaš o raznim modelima odnosa unutar obitelji, odnosno sve su to validne obitelji. Isto tako Absolutno. u ovoj ljubavnoj priči sve su to validne ljubavne priče i ne komentiraš ništa pretjerano, odnosno ne zadržavaš pažnju i radiš nekakav što se kaže pompu ili cirkus od bilo kojeg ovog različitog modela od recimo nešto što se može zvati ustaljenim modelom. I to mi je, to mi je fantastično, to me je ono čak na zvijezdane staze podsjećaju u najboljem mogućem bez ikakve ove, znači mi smo ono, bavimo se tim stvarima, ali ne radimo nikakve ovaj, pompe veliko od njih, jer to je jednostavno tu i to, to, to je normalno. Pa, znaš što, kad pričam sa, sa svojom čeri, onda, dakle, jedan dominantna, jedna dominantna tema je kako njeni prijatelji ovaj, vol, ovaj voli dečke i cure, ova voli cure, ovaj voli... Znaš, i to je Dio, to je dio priče koje nije, kako bi rekao, nema veze čak, nije svjetonazorski, dakle, ne, nego je dio njihove, dio njihovog odrastanja, to je, to je dio koji je otvoren možemo mi zatvarati oči, ne zatvarati oči, možemo se pretvarati da su oni kekeci ili neko drugo, ali, ali, ali ovaj to su klinci, dakle to su naši klinci. Ja sam htio pričati o našim klincima, dakle ne ono maknuti i zatvoriti oči ovo ne postoji, nego sve što sam vidio, ja sam o tome pisao. Dakle, unutra imaš klinku koja, je, znači unutra imaš klinku koja je imala ono probleme sa prekomjernom težinom. Dakle, to su stvari koje njih muče, pogotovo sad kroz koronu i sve, sve skupa, muče ih ne, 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 stvari koje mi ne bismo rado vidjeli ili čitali možda u knjigama za, za, za djecu ili za mlade, ali one su tamo one su tamo. Do duše, kako kak, kak su bile 2018. Da, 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 ta, ja malo kaznim. Dobro, pa <laughs> nije to puno. Da, nije puno. Ja znam neke kasnije još i više. <laughs> um, kažeš, Mirić, u, ovim svojim, u ovom svom sinopsisu, uh, da si jednom rekao kako ti je od uvijek mučio problem odrastanja i da si se kao dijete stalno pitao hoćeš li ikad naučiti sve te stvari koje odrasli znaju. Ja se isto to pitam i zbog sebe, i zbog prijatelja, ali zbog sebe koliko ti je trebalo da ih naučiš? Pa ja mislim da ih još nisam naučio. Dakle, ja isto učim kako biti odrastao i dalje. Mislim da i, i, to, mi je, i to mi je zgodno u cijeloj priči učiti, stalno učiti. Mislim, ja kad gledam sebe, svaki, mislim pogotovo kad se gledam, dakle meni su tim, ti moji klinci, od kad sam postao roditelj imam posve druge parametre, dakle imam posve druge e, referentne točke. Stvar, Ako imaš referentnu točku koja se ne miče, onda, onda ti je nekako to sve skupa lakše. Vidiš neko ono izmirio se se do zida i sad gledaš jesi malo manji ili si malo više od, tog, od te crte na zidu. Međutim, ove referentne točke koje ja gledam, a to su moja djeca, one stalno rastu one se mijenjaju. I ja ne mogu imati samo jednu teoriju, ne mogu gledati kao kad sam gledao kad su imali osam godina i reći to su moja djeca. Ne, oni se stalno, stalno su novi. ja moram biti novi. ja moram, ako, želim, ako im želim biti blizu, ja ih moram razumjeti. Dakle, ono, inače imam... Inače imam problem, dakle, kao što neki, neki roditelji u ovoj, u ovoj, knjizi imaju, imaju taj problem, ono. A mislim da svi imamo taj problem. Dakle, užasno je teško razumjeti, mislim i samoga sebe, a, a kamo li još neka ta divlja mala bića koja postaju ljudi, ne, ne znam, ne, nekad, nekad, I u tom smislu, dok god učim, živ sam. Super. Jedno od njegovih pitanja je ovdje bilo kao... Da kao vezano uz... Dobro, odgovorio si mi uglavnom. Mislim da... Da je odgovor, da si ih slušao, jednostavno da si ih slušao, da, da je, je slušanje, da, da, da je to, to je užasno važno ono, onda ne možeš napisati knjigu iz dvije i ne znam druge. Da, da, da. da, da. Um, okay. ono što je prethodilo ovom tom romanu, da to je u tom procesu podjetinjenja tvog su bile slikovnice. Tamo si se isto bavio nekim stvarima koje nisu možda tipične, tipično slikovničaste teme, On, ili barem onako kako ih ljudi doživljavaju. Um, da, Može da nam da, nešto da, malo više da, o tome reći. mogu. Ma, ma mislim e, e, i u pisanju za odrasle i u pisanju za klince ja uvijek idem na problem. Dakle, e, uvijek, idem iz, e, uvijek idem na nešto što donosi nelagodu, na nešto što donosi e, nespokoj, na nešto što nas muči. Dakle, a, kad sam vidio da, znaš, kad sam vidio kako se recimo moji klinci e, suočavaju sa zavišću, e, i da, da ih muči, da mi zapravo nemamo koncept u društvu. Dakle, bilo koja kultura, bilo koje društvo, zavist je uvijek stigmatizirana. Dakle, niko neće reći, reći šradije, razbio sam nekom glavu, znači, ono, bio sam agresivan, razbio sam nekog, ubio sam Boga u njemu, nego zavidio sam nekome. Dakle, zavist je ono za, ono, nećemo sad pred ljudima. Ovaj, o, možemo, nema ih puno. Ne, ne, neka, neka. Ovaj, I sve su odrasle. I sve su odrasle. A, a meni, vidiš, ja bih htio svojim klincima nešto ili bilo, ko, bilo kojem drugom klincu, htio bih reći ok, to što sad prolaziš sa tom zavišu, to što se stalno uspoređujete, tko ima bolje tenisice, tko ima bolji mobitel, čiji je tata viši, niži, to sve ima neko rješenje za to, postoje neke misli koje će ti sutra pomoći oko toga. Dakle a ne samo tebi pomoći, nego i meni. Kad svaki put je meni, mora biti napeto suočit se s tim. Dakle, ono za klince, zavis, dosada isto nešto. Znači, kad god pričaš s klince, ono, dosada, dosada. Ovaj, sad je tuga zadnja, naslov, zadnja slikovnica koja treba sad izaći ovih dana. Ovaj, a, a, kažem, u ovoj knjizi, u ovom romanu, je, rekao bih, sve to, sve to pomalo. Ovaj, I taj neki bijes, klinački i taj osjećaj da, da ih ne razumijemo, da ih strahovi, ne slušamo, da. i strahovi, uh, ko sam, di idem, što će mi se dogoditi, jesam li ja sposobna uh, da prođem sve ono što se događa onim ljudima koji gledam u seriji, dakle, ono, hoću li znati voliti, što me čeka, kakav je seks, znaš, ono, uh, uh, za masu toga, vi koji znate odgovor kakav je seks, možemo poslije o Ispričajte nam kako je to. Ok, uh, ti sam te tehničku, čisto tehnički uh, uh, razlika između uh, ovoliko teksta i teksta u slikovnici. Pa drugačije, ja, slikovnicu svaku sam uh, svačam kao kratku priču, to, to je ma, manje teksta i, i svidilo mi se raditi nešto neki, nekim jezikom koji je između rime, rimovana proza nekako, ajmo reći, ili ritmizirana, visoko ritmizirana proza. E to mi je bilo ono ludo zabavno i ovaj... I veseli me, i dalje me veseli. Ovo tu je, znaš, ovdje u ovome, dakle, ja, ja mislim da, da, da ovu knjigu recimo može pročitati bilo ko je odrastao čovjek moje generacije ili stariji od mene ili mlađi od mene i da, da bi moglo biti fora, dakle, mislim, zato što naprosto prvo niti sam ja školovani pisac za djecu, ako je to IKO, iko. dakle, nisam ispekao nikakav zanat, nego samo instinkt, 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 instinkt i, a instinkt, ako želim da to bude dobro klincima, to mora biti dobro meni. Dakle ne smijem podcjenjivati klince, nikad ne podcjenjivati klince. Dakle, ti, ti možeš, nije fora spustiti očekivanje, nije fora, aha za odrasli bi pisao sad ovako ili ovu misao bi im rekao, a klinci su malo bedastiji, pa baš ne. Ovaj, ne. Idem drito u glavu. Dakle, ovdje imaš unutra skrivene, dakle, ono, od Dantea, Homera, partizanskih pjesama, dakle, sve to unutra provučeno, znaš, da, da će neko naša generacije to, aha, fora, a neko drugi će reći, ono, idemo dalje i to je dio... Da, gdje... da, ne treba nikako pocijenjivati. Ovaj, uh, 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 oni su i vrlo, vrlo kritična publika. Mm. Ne? Mislim, ono, ako, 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 ako ti odpošne nevjerovati ako izgubiš klinca da, da, čitatelja, velika je mogućnost da ti se neće ni vratiti više nikad. Mislim, ja se prvo nadam da, da ću da ću ga dobiti, a onda da. ako ga izgubim, a, ono, bad luck. Hoćemo te još malo čuti. Hoćemo, može malo. Može Čitaš. malo uh, ponovo ja nivin dio, čisto da vidite kako Ivan napreduje ovaj, u tom uh, svom kratkom... Prvo da vam zahvalim što ste uopće došli ovamo. Uh, znam da neki... Mislim, ovo nije nešto... Čekaj samo malo. Ti možeš slobodno ljudima nešto reći još? Pa ja vam mogu reći da se odvjetnik u knjizi zove Sumraković. Sumraković, da. Što mi je super jer o, imena za odvjetnike o, i, inventivna su uvijek Onak, To je jedna, posebno sportska kategorija unutar književnosti <laughs> i da, more, da. Našemo, pogotovo odvjetnici. Sumraković da, da. mi je onako fino, e, viš, lijepo da, bi je to ime. Da, da, viš mogu biti... Dobro, to ću ne, zapravo ne. Mislio sam sad jedan taj dio sa Sumrakovićem, ali, ali ovaj, evo, ću drugi dio, ipak i nedjelja. Sad, kad su svi zaspali, pogledala sam jednu staru epizodu naše serije. Gledaš li je i ti? Ženo, kako se oni vole. To tako nije cool i tako je cool, kako je ono bubno Martić, pa smo mu se rugale Dorijane Martiću jednog dana ću. Napisali smo, a jadnik je od srama htio izaći iz grupe. Evo, ja priznam da sam shvatila, pa mi se rugaj. Koliko hoćeš, nemoj to tako nije cool i tako je cool. Gledam ih i sramim se, bacila bih taj tablet i uvukla bih se u njega, nema šanse da se meni dogodi tako nešto, a opet, hoće li se dogoditi ako se dogodi, ludo spasila me tvoja duga poruka čitam me već stoti put zašto je posljednja zašto ti tata oduzima mobitel do kraja praznika zašto moraju biti takvi tako starci što se dogodilo nisi mi napisala ništa od toga samo 20 redaka o preslatkom bu koji se zove mašnica ima najpufastije krzno i voli se maziti kad se sretnete o tome da s bakom gledaš krv nije voda i da je to najbolji dio ljeta da je grad pun a ti je usamljena da se dosađuješ kao deva u pustinji Otkut to da se deve dosađuju zar nisu stvorene za pustinju znači li to da smo stvoreni da se dosađujemo i svaki dan u sedam prošećeš do crkve i dođete da plaćeš jer si sama, jer je nin glup, sladolet grozan, jer nema mene, jer će tako ostati sve dok se zemlja još trinaestpet puta ne okrene oko vlastite osi. To si tako ti. Odglumi nešto i nek ti vrate mobitel, možeš ti to. Da te ga tata nije zapljenio, znala bi da mi na put krećemo sutra, ali da ipak idemo u zadar i da ćemo tamo prenoćiti, što je bio moj uvjet za cijelu tu ličku priču. I nije bilo šanse da me odbiju. A to sam učinila zato što, u našoj obitelji nije samo tata talentiran za šokantna iznenađenja. Ovo dakle pišem samo za, tvoje, za svoje oči, a ti ćeš čitati kad ti se odrasli smiluju i pripustite natrag u civilizaciju. Pa neka. Čak je i fora. Sad ipak želim laku noć, ponoć je, gasim se, skoro je lijepo, zrikavce zriču, ispod prozora nešto šuška, vjerojatno ona lude mačke, umale su bile mamenog dečka policajca smrt od alergije u kući bivšeg muža, njegove nove cure, a moje mame, zaplet za novu hit seriju, mega cringe. A možda je neki običan ubojica, killer clown, silovatelj, otimač, ne smijem sad misliti o tome, evo misliću ću na tebe, to je bolje od svega, u svakom slučaju bolje od ubojica prije spavanja. Haha. P.S. kad sam bila mala, mama i tata bi me pitali koliko ih volim. A ja bih rekla do mjeseca i natrag. Toliko je tad kao bilo do najveće ljubavi. A vidi me sad. Mjesec je na nebu, polu pun, a ja u krevetu kod tate na polu selu. Jesam li mu išta bliže? Što ti misliš? Mjesecu, ne tati. I što ćemo s tim i natrag? Ja mislim da, ali o tome možemo sutra. Hvala. Mega cringe. Ni da, da Baš dio sam, kako oni mene, oni mene, ono, znaš, ono, sve što kažem, ono, ja sam boomer, znaš, ono, ja da, sam da, boomer, da. ja ništa, ono, ne kužim i onda me, ono, a, a, kad sam im rekao da nisam boomer, nego sam late bloomer, e, onda su bili zatečeni. To je, cool, to je da, cool. da. ti x -er? Šta je x -er? Ba, ona kao generacija X-i, to je, to... A to ne znam, je to oni koji su imali x na faksu? Da, da. da nisam, nisam. mislim da sam u ovom okay. analognom dobu još. Okay. Uh, Zgodno je, u ovom brmanu, osim o, ovog obraćanja mm. Ive svojoj svoj frenici kojoj, eto, nažalost ne može odgovarati. Mm -hmm. e, ti e, u poglavljima de facto daješ sažetke poglavlja, odnosno poput nekakvog tizera ili e, foršpana e, ili najave. Jeli, evo, na primjer, e, poglavlje pet. E, pa onda poglavlje pet kreće ovako. Poglavlje pet u kojem Iva ne piše Petri jer se ljuti, ali ipak zapisuje neke stvari. U kojemu tata prepozna jedan nakošeni rukopis i čita o tome što se njegovom tati dogodilo davnog proljeća 1971. U kojem se pojavljuje mora na i u kojem se svečeri na nebu vide najljepše zvijezda, veliki jadnik je siguran da su one koje se vide pod nebom još ljepše. E, t, t, e, Žmirića u ovim, vidim njegovim tu, e, kak se zove, e, zapisima je to pocijetilo na... E, na meme, ali u biti radi se uh, o, o, o nekakvom osamnaest 1819. stoljeće to je to. uzusu uzu su kako su se poglavlja započinjala mislim to, je to. meni je to znaš meni je to ono Guliverovo putovanje znaš ono mm. svako poglavlje otvoriti se kratki ovaj. i to mi je super ono Henry Fielding Charles Dick ono znaš da. Dickens e, to mi fora a s druge strane je bilo vrlo praktično jer sam roman zapravo napravio tako da sam odmah na početku znao da imat ću deset poglavlja i napisao sam sažetak svakog poglavlja dakle ono što se događa u tom poglavlju i u principu vrlo malo sam to modificirao e, zapravo modificirao sam zadnja 4 jer tad nisam znao točno sve kako će biti, ali sam nabacao nešto. I onda mi se to učinilo zgodno i, i ovaj, kao neki mali tizerić u svako, u svako poglavlje, a s druge strane i, i neki moj uh, tribut uh, ovim herojima pustolovnog romana. Da, baš pustolovno, baš, da. Baš da. Pustolom, da. Um. Nastaviš suradnju sa, sa svom urednicom, sa Ivanom Žderić, odnos uh, pisca i urednika je česta tema. Uh, kaže Zoran, neki pisci brane gorljivo svaki svoj zarez, uh, znam neke, tu nećemo da. ih sad pokazati. Uh, neki bez problema odustanu od trećine teksta vrlo su uh, da, da ih se nagovoriti. Koliko si ti poslušan pisac u tom odnosu, a koliko si ustran urednik, jer evo to možeš odgovarati i s jedne i s druge strane no. s obzirom da si i veliki dio svoje karijere i vrstan urednik. Kao ka urednik, kao urednik uvijek e, i kao urednik i kao autor mislim da je autorova zadnja i uh -huh. e, mislim da je urednikova, e, da je važno da urednik e, učini sve što može da taj tekst bude bolji, znači da prova argumentira, ako misli da nešto nešto ima da kaže najbolje što može, najpreciznije što može e, obrazloži zašto misli da je nešto dobro rješenje, ako mu autor nakon toga kaže e, vidi znaš, ja baš, baš, baš ovo hoću. Ja kao urednik tu je, tu je crta. Dakle, naravno da ako je to nekakva najveća glupost ili ako mislim to se ne događa, našano radiš sa autorima koji imaju neku svijest o tome što i kako, ali ovaj vjerujem da će autor znati i da će autor htjeti najbolje svom romanu. Ako je to, ako se to ne slaže sa mojom vizijom toga što je najbolje tog romana ja, ja, ću, ja ću se ukloniti. Dakle, nakon što sam ispucao sve moguće legalne načine i, i argumente koje mogu. Kao, kao pisat se ponašam na isti način. Dakle ako mi neko da argument koji držimo ono naš da je valjan, da je dobar, da popravlja tekst, ovaj super. A ako mi ne da, odnosno ako ja imam kontraargument koji mi rade, ne da ono kažem sad, e, to je zato što ja želim da je tako, znaš, nego, nego ono, ovo mi je važno radi ritma, ovo mi je ražno, važno, radi ovoga, ovo mi ima objašnjenje, onda, onda ustrajem. Dakle, to ti je. I, i druga, stvar, druga stvar, isto imaš autora koji ti predaju nešto što je poluproizvod uh -huh. i imaš autora koji su napravili dobar dio posla na nečemu i znaju da je to ono što su oni u tom trenutku napravili najbolje što mogu i, i ti osjetiš razliku između tih tekstova i, i vidiš i u pro, prostori tvoje intervencije su drugačije. Uh -huh. Koliko imaš ti povjerenja u svoju urednicu? Uh, ja imam povjerenja, sim, ja imam povjerenja u svoju urednicu, uh, ali nemam slijepo povjerenje ni u koga. Dakle, ovaj... E, nemam problema reći ne slažem se s time ili ne, i nikad to ne svaćam osobno. Dakle, i trudim se da ne bude svaćeno osobno. Isto u ovom u ovom uredničkom dijelu kad radi sa, sa autorom, doista polazim od pretpostavke da hoćemo da knjiga bude bolja. Ali je to na kraju ipak knjiga toga autora. Da. Jesi imao si, pretpostavljam, i neka suluda sulu iskustva. Da, suluda iskustva. Da sad da, da ćemo Uspio. ok Jesmo mi pre, prekardašili, ili gotovo? Prekardašijan? Uh, pa evo, 10 do 8 je, Krim, Kim? Dobro, dobro, još imamo, čovjeć, još imamo koje pitanje ono. Uh, ono što mi je jako fora, s obzirom, mm. da sam danas uh, mm. se upoznao s tvojom knjigom, uh, a to su uh, djeca iz Epruvete. Mm. Naime, ima da, nekoliko da, da. Uh, likova koji su uh, baš doslovno djeca iz Epruvete, genijalci, i ne samo to, nego su i apsolutno ponosni na svoje da, da, da. epruvetsko podrijetlo. Tako pa e, zna, Znaš što, e, ima dakle važni, važni protagonisti ovog romana, odnosno ta jedna tek e, grupa ono, e, mali genijalaca, to su tri klinca, zov, zovu se trojke za epruvete, to je njihova ono, gru, ime njihovog njihovog ne benda, nego grupe. Mm. I oni doista jesu eprovetski e, klinci. E, Znaš što, e, na masu načina, mi je bilo uh, stalo, sad ti možeš reći je li to svjetonazorski, nije to svjetonazorski, uh, afirmirati. Znači, afirmirati, ono, različiti, različiti smo, ali imamo prostora biti jedni uz drugi znači ovakva obitelj može biti uz ovu obitelj, nijedna nije manje važna. Ne izopćavati. Rodio sam se iz Epruvete ili sam se rodio tako što su me začeli mama i tata e, ono, standardnim putem, e, no big deal. E, dakle, to je, to je bila, to je, ako, ako postoje nešto e, što, što, ono, što hoću, hoću afirmirati ono, i hoću reći ono, daj, ajmo vidjeti što radimo i kakvi smo, a ne ovaj, koje nam je pedigre. Tu ima svakakvih još pitanja na koje si ti meni uglavnom već odgovorio. Dobro, onda da, da možemo se po, Da se ne ponavljamo. Ne, uh, ne znam, uh, meni je uvijek, uh, osjećam u poštovanje mm. prema uh, pisanju, uh, prema dječjoj književnosti, dje, književnosti za djecu i za mlade. Jer mi se nekako čini da je to posebno teško. Mm. Evo, evo, ja, ja ovaj... Sad, naravno, to je čista moja subjektivna, ovaj, moj strah ja osobni. Ma ali znaš, kod, kod kad, kod koliko neko je to teško kaže, Kad neko kaže, uh, meni se čini da je super teško napraviti strip, a tebi je lako, imaš, uh, imaš lakoću uh, rada u nekom formu, ne, u nekoj formi, nekoj žanu, nekoj umjetnosti, i tako dalje. Ja mislim, a, znaš što ja mislim? Uh, i, I sad je to zeznuta, zeznuta stvar. Kad sam sebe pitao, uh, za koga ti pišeš kad pišeš za djecu? Odgovor nije jednoznačan. Dakle, Znaš ono, s, s, idealni čitatelj. Ko, ko ti idealni čitatelj kad pišeš bilo što? Znači zamisliš nekoga, taj neko je ono, ima bradu, jako je pametan, završuje faks, nemam pojma. Kad pišem za klince, treba, i kako sam bio svjesan da piše za klince, ali da je taj klinac, taj klinac za kojeg piše, da sam to ja. Da sam ja taj klinac. Da sam ja da, sam, da je to neko biće kojeg se ja prisjećam ili kojeg, kojeg sam oživio kroz gledanje svojih klinaca znači vratilo mi se nešto nešto me zapljusnulo ja mislim da mo, moraš biti sposoban vratiti se u, neko, u nekog sebe u nekog sebe uh, koji je dijete dakle koji je dalje dijete u tebi uh, moji starci su prošli razvod dakle ja sam bio dijete u tom razvodu. ja sam prošao razvod kao roditelj Moj, dje, moja djeca su prošla razvod Tog trena kad ja razmišljam o razvodu, ja razmišljam i o sebi kao klincu i razmišljam o njima. Ja pokušavam vidjeti što ja nisam htio da mi se dogodi, čeka, što, što me bolilo, čega me bilo strah. I to pokušavam prepoznat u njima. I onda pokušavam odgovoriti malom sebi i malom njima, malim njima, pokušavam, pokušavam ih ohrabriti, pokušavam im reći ono jebote proća, ono. ili e, sve okej, okay. znaš, bit će okej. Okay. E, to, to je nešto što do čega mi je stalo dakle ne pisat za djecu da bi ti napisao nešto za djecu nego pisat za djecu zato što imaš nešto reći toj djeci i, i, i zato što ti, to nije ono drke drke john što bi rekao ono rambama deus ne, nego, nego ti treba biti stalo treba ti biti stalo za te klince da oni sutra kad dođu u neku, u neku mračnu sobu kad se zatvore na WC, kad plaću tamo na tom WC-u, ovaj e, ne da će oni sad otvoriti knjigu na WC-u i čitati je. Znaš, nego kad god otvorili knjigu, kad god otvorili knjigu. I ne trebaju otvoriti samo tu knjigu. Dakle, ova knjiga može biti, dakle, ono što ja doista mislim. Čitanje. Ako, ako već pitaš kako, na, kako nagovoriti klinice za, da čitaju. Svaka knjiga je bitna. Dakle, ova knjiga može biti samo, samo nešto što im nije ogadilo čitanje i što im je reklo da ovako se isto može pitati da može biti fora i što će ih opremiti za to da pročitaju neku drugu, treću ili petu knjigu. Naš ono, bitno je da se rola. Bitno je, bitno je znaš, neko, neko će imati nešto dobro od toga. Oni će imati svakom slučaju imat nešto dobro, a to je li ova knjiga ili ona knjiga, jesmo li našli pravi ključ u ovom trenutku, znamo i sami kao čitamo, kad čitamo kao odrasli. Znaš ono, e, danas sretem gromaću, ona mi kaže čitam ono ujaka vanju. Ja se sjećam ujaka vanju, sam čitao tada, nisam bio ni spreman za ujaka vanju, nisam, nisam, ga mogao skužiti, nisam imao apara, aparat, nisam imao životno iskustvo. Htio bi čitati Prusta sada, znaš, znam da bi mi Prust sad nešto drugo rekao. I ovo tu isto, ovo je, ali znaš što je, mislim, što je caka? Ja bih volio da, da, ta knjiga uh, nađe svoju publiku zato što su oni u sada. Dakle, uh, uh, ne, ne, znam kako će ova knjiga li i kako će govoriti klincima za deset godina. Očeli, znaš, ne, mogu, ne mogu, to nagađati, ono, ali, ali mislim da unutra, ili htio sam, ili volim misliti da unutra postoji nešto što je trajno uh -huh. i da se to tiče odnosa među ljudima. Cool. Svi hvala ti na odgo ovom odgovoru. U. Mislim, hvala ti na svim odgovorima. <laughs> dobro, <laughs> dobro, dobro, <laughs> dobro, dobro, dobro. Možemo um, znam, znam pročitati da zadnju je... stvar i onda odjaviti. Da, može, može. Uh, još pitanja naravno ako ih ima, ali imam još jedno pitanje. Uh, a to je, uh, znam da ti je ovo friško sad. Mm. Kad si završio pisati ti ovo? Pa ja sam završio u, u četvrtom mjesecu. Onda je još Zapravo sam uvijek prilično friško. Zapravo kraće pisao nego što je knjiga nastala, ova uh, proizvođena. Okej. Okay. Mm. Um, da li je, mislim pitam to zbog toga što je možda prerano za to pitanje, ali e, misliš da ima tu potencijala za, za nastavak ili za serijal čak. Zašto? E, ako bude, dakle meni je pasalo ostaviti neke stvari nezavezane i, i, i sviđa mi se ideja da jednom dana se to, tome vratim. Znači imam ono likove koje volim, pa to, imam šli. priču koje volim, imam odnose koji, koji su mi super i na kraju krajeva kao odrastao svaka, svaka knjiga koju sam, a nema ih puno, koju sam napisao ticala se jednog dijela mog života, to, to je sad zanimljivo. Dakle ono, kad sam bio ono mlađi, ta prva se zove ne prva je ajde se ticala moje lektire i života u Hrvatskoj paradoksalno nakon rata. Druga se ticala nekog perioda u kojem sam tražio ljubav i danas je tražim, zvala se ušto se zaljubim. Treća se zvala na hrani me, ticala se trenutka kad sam postao roditelj i, i vremena roditelja. Znači, ovo tu je sada nešto što vidim da se događa mojim klincima, a događa se i meni. Evo, to je ne znam očito što je bilo pitanje, jesam li odgovorio na njega, ali ali da, volim, volim, volim taj svijet i volim te klince, tako da možda jednog dana ako bude, ako se budem svidila ljudima, ja ću pisati dalje. Dakle, pa, znači i dalje će ti se sigurno nešto događati ovaj, u životu, oči, oči, eto, u životu, to, to, pa, pa onda možeš opet Uh, odlično uh, imam još jedno pitanje prije nego što uh, nam čitaš uh, a to je najkliščastije pitanje ono na svijetu što, što ide sad ovaj u tvom pisanju dalje što se zbiva uh, pišem roman za odrasle ovo me oslobodilo na neki način, ponovo uživam u pisanju i za odrasle. E, to je, to je lijepo za čuti, da, da baš sam misli, da, meni, meni je to isto lijepo, Ono. ali kažem, ne samo kao, kao neka stepenica, nego baš mi je drago da sam napisao ovaj roman. Jesi u duru baš... ili si u molu? U mo, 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 molu sam sada. E, zapravo, odrasle uvijek malo dura, ali, ali guštam, sad baš guštam. To je lijepo. E. Pa dobro, ovo ti je onda dobro došlo, onako F5 Ne, apsolutno, apsolutno, F5 na i, i to je to, to je to. Za vas koji ne znate, to znači refresh. Uh, ali mislim da to svi znaju. Uh, ok, uh, možemo te čuti još malo? E, može, evo, zadnja stvar, vrlo kratka. E, trenutak u kojem, naravno, opet je Iva... E, opet je Iva... Iva zapisiva. Iva, iva, sad zapisiva. Evo, ovo je trenutak u kojem Iva je, dakle, otišla u Nin, tamo je vidjela što je vidjela, da je njena cura, odnosno njena simpatija, sad sam stavio cvike, sad se osjećavam nekako bolje. Sad, sad, je, sad sam senior. Sad se ozbiljnije. Dakle, mrzim te. Evo, ovako mi je lakše početi. Mrzim te, Petra, jer sam večeras došla u Nin da te vidim, jer sam u 19h čekala na rubu platova blizu crkve, jer si došla, ali nisi bila ni sama, ni tužna, ni uplakana, nego sve baš suprotno, s dva izblahana lika od barem 17 godina i preslatkim buvom, pretpostavljam mašnica, nasmijana preko glave, nabadala si talijanski, jednog si povukla za ruku, drugog za kosu, a onda se sve troje vrisnuli i mašnicom, potrčali prema meni, a ja sam pomislila, zemljo, otvori se, ali zemlja se nije htjela otvoriti, pa sam se samo čurila iza zida i morila se da me ne ugledaš. Čak i da ti nekim čudom oprostim sve ostalo, mrzila bih te vječno zbog tog čučanja i te molitve samoubojstva stila. No, budući da nema nikakve šanse da ti oprostim, sve ostalo možeš, sve ostalo možeš biti bez brige, ako se na trenutak brinula. Mrzim te tuto kompleto. I to bi bilo otprilike to od mene za tebe. Mržnja za cijeli život. Zadrži CD-ove, knjige, majice, što je posuđeno, poklonjeno je. Ne piši jer neće ti biti odgovoreno. Blokirat ću te majke mi. Tvoja, ne više tvoja, Iva. PS. Ležim, plaćem, tipkam. Zašto te mrzim? Zato što si otišla kod bake u Nin. Zato što ti je tata uzeo mobitel. Zato što si mi lagala da si bez mene tužna i usamljena. Zato što sam ja bila tužna i usamljena bez tebe. Zato što sam te trebala i trebam. Zato što sam ti mogla i mogu reći ono što ne mogu nikome. Zato što sam znala i znam da razumiješ. Zato što sam mi o sebi rekla sve, sve, sve. Zato što je to sveta tajna koju dijelimo. Zato što smo markirale i dva put zaredom u kinu pogledale Bojimjan rapsodi, naša zakletva. Zato što smo plakale i smijale se i zviždale na istim mjestima uvijek skupa. Zato što smo ga od tada pogledali 13. pol puta. Zato što smo nabavili sve Fredjeve albume i zato što ga slušam i sad dok ležim, plaćam i tipkam ti. Zato što sam Frediju rekla da bi se mogla utopiti u tvojim očima. Zato što si Frediju rekla da te nije strah ničega, čak i kad te je strah svega. Zato što si, što, što si rekla kuš budaletino onim dečkima koji su me zašlatali na hodniku i se na profu koja je rekla da je to normalno. Otrpite, cure, to su hormoni. Zato što su nas gledali kao da smo komadi mesa, hamburgeri iz McDonald'sa, svinske polovice. Zato što si zbog toga veganka ili vegetarijanka, pa barem mi samo povremeno. Zato što znam da nikada neću voljeti kao u seriji. Zato što ne znam nikoga, nikoga ni zašto, ni kako, ni dali, ni dokad. Zato što me jedino ti ne kriviš ni za jedno moje između. Zato što sam mislila da si samo moja. Zato što sam sve to ispričala baki, a ona me zagrila i rekla, Mišu, ljubav je slobodna. Hvala ti. Hvala. Hvala vama što ste bili, što ste nam poklonili malo svoje pažnje. Da, mislim, Hvala tebi. je li ima kakvih pitanja? Ne. neriješenih nedoumica, nekih teških nekih to ćemo problema. neobaveznom ne ne. tonu. Ovaj. Okay. Hvala ti puno, stari. Hvala tebi, Bilo je veliko zadovoljstvo, a Žmirića ćemo dobiti jedan put, pa ćemo ga ispitati. Ja se nadam, evo, hvala Žmiriću na ovoj prilici da se malo sramotim, a isto tako, ovaj, nadam se da, da sljedeći put ću baš ja morat voditi razgovor s tobom, pa ću se baš <laughs> očiš, pripremiti očiš, i pročitati očiš, knjigu. Očiš, očiš, može. Puno ti hvala, stari. Hvala vama i evo, hvala Vrisku. Ćao. thank